Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Ja sam Ecija Ojdanić i evo načina kako da uljepšate svoj svijet. Kliknite na svjetljepote.hr. I u našoj vas posljednjoj ovo sezonskoj emisiji nagrađuje tvrtka Mia Natura. Podsjetimo, brojne posjetitelje nedavno održanog opatijskog sajma Cosmetic News zainteresirao je njihov izložbeni prostor na kojem je hrvatskom tržištu premijerno predstavljen uistinu jedinstven proizvod, boca pod nazivom Aqua Sanitas, što na latinskom jeziku znači voda zdravlja. Ova je boca proizvedena od kiruškog čelika kako bi se moglo piti direktno iz nje i sastoji se od dva filtera u kojima se nalazi 16 prirodnih minerala. Minerali u donjem filteru tope se polako, tijekom 5 godina, dok je minerale u gornjem filteru potrebno nadomjestiti nakon 1 godine upotrebe ukoliko dnevno popijemo do 3 litre vode. Kombinaciju minerala koji se nalaze u boci Aqua Sanitas usavršili su kanadski i američki znanstvenici nakon proučavanja sastojaka vode u Japanu, u regiji u kojoj je stanovništvo iznad prosječnog životnog vijeka i živi približno 100 godina. Otkrili su da je za njihovu dugovječnost zaslužna određena kombinacija minerala i tako stvorili sličnu kombinaciju kojom voda postaje snažna podrška imunološkom sustavu organizma. U svrhu zaštite ljudskog zdravlja, Svjetska zdravstvena organizacija objavila je preporuke o kvaliteti pitke vode, temeljem kojih je definirana maksimalna dozvoljena koncentracija određenih tvari u pitkoj vodi. Boca Aqua Sanitas proizvedena je upravo prema tim preporukama. Brojne su njene prednosti. Osim filtriranja klora i ostalih onečišćivača vode, povećavanja razine magnezija u vodi te pH vrijednosti vode čime se poboljšava ravnoteža kiseline u organizmu, boca Aqua Sanitas svojim karakteristikama osigurava i brojne antioksidanse koje uklanjaju štetne slobodne radikale te usklađuje bioenergetsku aktivnost u ljudskom organizmu. Njena je upotreba vrlo jednostavna. 5 do 10 minuta nakon ulijevanja voda iz slavine postaje alkalna ionizirana voda blagog okusa. Naglasimo je vrlo atraktivan dizajn i praktičnost. A sada nagrada. Naime, i danas vas darujemo. Odgovorite li točno na naš nagradni zadatak, uz malo sreće možete osvojiti bocu Aqua Sanitas. A on glasi, nabrojite barem 3 prednosti boce Aqua Sanitas. Odgovore pošaljite na email info@lifestyle-tv.tv, a ime sretnog dobitnika objavit ćemo krajem lipnja na portalu svjetljepote.hr, našem medijskom partneru. Sretno!